Zatvaranje i otkazivanje svega što spada u našu svakodnevnicu mnogima od nas može teško pasti. Iako izolacija u vrijeme pandemije koronavirusa teško pada svima, ipak djeci sa poteškoćama u razvoju i njihovim roditeljima na poseban način. Brojni su problemi sa kojima se djeca, ali i osobe sa poteškoćama u razvoju svakodnevno suočavaju. Neki od problema, ali i uticaja trenutnog širenja koronavirusa jeste da se može smanjiti nezavisnost i povećati ranjivost kod djece sa poteškoćama u razvoju i da oni možda neće moći pratiti preporučene mjere predostrožnosti kako bi zaštitili sebe. A i pristup uobičajenim lijekovima može postati teži. Također i zatvaranje dnevnih centara može biti teško za osobe sa poteškoćama, jer nagle i nepredviđene promjene mogu izazvati psihološke probleme. Da bi djelimično ublažili utjecaj izolacije, Udruženje Spektar je prilagodilo sve svoje dosadašnje aktivnosti trenutnoj situaciji. Zbog novonastale situacije sa koronavirusom mi smo u našem centru obustavili dolazak djece od 16.3. to jest od kako su i škole zaustavile dolazak svoje djece u škole. To smo najviše uradili zbog zdravstvene sigurnosti djece, njihovih porodica, a također i naših uposlenih. Mi sada komuniciramo sa djecom putem Skype-a. Ona djeca koja nemaju pristup interneta, sa njima komuniciramo telefonskim pozivima. Svakodnevno se čujemo sa oko 5 do 6 djece. Pomažemo im u izvršenju zadaća, na primjer ako su školska djeca pa imaju dosta sada zadaće. A sa ostalom djecom vršimo neke aktivnosti koje možemo uskladiti putem Skype-a i telefona. Evo, kažete da ste u kontaktu sa njima online. Kako oni trenutno podnose ovu situaciju bez pandemije? Pa jako teško. Zatvoreni su u kuće, ne izlaze nikud. Jedino kada su izlazili to je bilo da dođu nama u centar i jako im nedostaje, a također i oni nama nedostaju. Jedva čekamo da se ovo riješi i nadamo se pozitivnom ishodu. Kada su u pitanju djeca sa poteškoćama u razvoju, roditeljima se savjetuje da bez obzira na trenutne okolnosti i dalje podstiču djecu na učenje i usvajanje novih vještina. Pa mi roditeljima preporučujemo da oni rade sa djecom koliko to njima dozvoljava njihovo slobodno vrijeme, da provode što više vremena sa djecom, da rade sa njima neke edukativne radionice, da djeca ne bi zaboravila neke stvari koje ovdje kod nas radi. Za sva pitanja, ali i sve nove članove u udruženju Spektar uvijek stoje na raspolaganju. Pa nas svakodnevno mogu kontaktirati na broj telefona ovdje u centru. Mi radimo i dalje, samo bez djece i također mogu nam donijeti dokumentaciju i mi ćemo pogledati dokumentaciju i također nazvati njih i razgovarati sa njima. Pomoć osobama sa teškoćama u razvoju ne manjka ni u doba pandemije. U udruženju kažu kako će socijalno ugroženoj djeci biti uručeni prehrambeni i higijenski paketi pomoći. Pa evo, skoro smo se čuli sa organizacijom Vesta iz Tuzli koja surađuje sa organizacijom Save the Children. Oni su nam poslali jedan upitnik koji treba da ispunimo o djeci koja su socijalno ugrožena sa našeg područja, a djeca su sa posebnim potrebama, da bi im uručili pakete higijenske i također prehrambene. I to nam je vrlo drago da se čuje za tu djecu i da se neko ipak brine i za njih. I trenutna situacija u vezi sa pandemijom koronavirusa nam daje jednu životnu lekciju, a to je da ne smijemo zaboraviti najranjivije među nama, one koje na poseban način trebamo voljeti, brinuti i razumjeti.